danas imao čast da razgovaram sa gospodinom Pegelićem. On me je upoznao s onim što je rekao Miki u predsjedničkom domu parlamentarne skupštine BiH o njegovim namjerama kako da vodi vijeće ministara. Mislim da su to vrlo kompatibilni stavovi vezano za brži razvoj u Bosni i Hercegovini, veću brigu o građanima, više infrastrukturnih radova, više jedinstvo u vijeću ministara, manje politike, a više rada. Također razgovarali smo i o ulozi ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine i zajedničkim izazovima koji nas čekaju u narednih nekoliko godina. Postigli smo punu saglasnost da je to jedan od prioriteta trenutno u Bosni i Hercegovini i mislim da će ovo vijeće ministara znati da odgovori na taj zaista teški. Vi mislite da do sada nije urađeno onoliko koliko je trebalo, evo, s aspekta vi, budućeg ministra sigurnosti? Šta ćete vi uraditi što do sadašnji nisu uradili? Dozvolite prvo da budemo legalisti, da sačekavamo odluku predsjedničkog doma. Nije moj stil da komentarišem rad svojih predsjednika. Gospodin Rekinčić, vidjeli ste ovu informaciju iz Republike Srpske da je imena od prijedloga ovog ministra iz reda ostali. Kako je vaš komentar da ste razgovarali, da ste imali danas na tome? Ne znamo na koje ime mislim. Mlađan Božović. Ja kao čovjek koji treba da vodi jedno ministarstvo, odgovor prepuštam gospodinu Tegeltiji koji je tu zadužen da kao mandatar vodi računa o svemu tome. Gospodin Tegelti, evo vidimo, CIK je dostavljeno, samo ti možete zamijeniti jedan stav. CIK je već dostavljeno, dakle, imena provjerenih osoba, između ostalog gospodina Ačmovića, nema značaja to da ste poslali samo na provjeru ime gospodina Mlađana Božovića. Također nam prokomentarišite, mogli smo čuti... Možem jedno pitanje od vas. Evo ja ću dva, pošto su oba za Mlađana Božovića vezana. SDA je rekao prvo da se ne slaže baš sa imenovanjem Mlađana Božovića, obzirom da vode, kako kažu, osjetljiv resor. Malo prije smo mogli čuti i gospodina Osmanovića koji kaže da će oni to razmotriti, imenovanje gospodina Božovića, obzirom ponovio je to da vodi osjetljiv resor. Imate li vi podršku za to ime i da nam pojasnite to, je li poslat samo njegova imena provjeru ili je i gospodin Ačković provjerovan? I sastavljeno. Prvo da se zahvalim gospodinu Radovančiću na današnjem sastanku. Iskoristio sam naravno priliku da gospodina Radovančića upoznam sa mojim viđenjima, prije svega oko organizacije savjeta ministara, kako da savjet ministara bude mjesto uspjeha i dogovora u Bosni i Hercegovini, a ne mjesto političkih sukoba i da se neke političke odluke oko kojih ne postoji saglasnost ne lome se na savjetu ministara, već da savjet ministara bude mjesto koji će se brinuti da dolaze investicije u Bosnu i Hercegovini, da se projekti koji su dogovoreni realizuju se i da to građani Bosne i Hercegovine osjete na svom životnom standardu. Razgovarali smo naravno i oko rada budućeg ministarstva bezbjednosti i ono s čim sam ja jako iznenađen, odnosno svim elementima i poznavanjem svih problema unutar bezbjednosti i rada ministarstva bezbjednosti od strane gospodina Radovanića, jer on dugo radio u tom ministarstvu i siguran sam da ćemo zajedno unaprijediti rad u tom ministarstvu, pogotovo po pitanju migracija. Ja nisam i tada kad sam obrazlagao svoje ekspoze, rekao sam da nisam stručnjak za bezbjednost i očekujem da novi ministar bezbjednosti vodi glavnu riječ po tom pitanju, ali sam zadovoljan što sam vidio da se naše stanovište u velikoj mjeri poklapaju kada je u pitanju sama bezbjednost. Što se tiče ovog vaših pitanja, ja sam na provjeru poslao 9 ministara, jer savjet ministara ima 9 ministara i nisam nikako mogao na provjeru poslati 10 imena. Sve političke opcije koje čine većinu savjet ministara dostavili su tačno onoliko kandidata koliko je predviđeno dogovorom da će biti i njihovih ministara. Iz reda bošnjačkog naroda došla su 3 prijedloga, sva 3 prijedloga su upućena na provjeru, još nije stigla potvrda. Kada je u pitanju hrvatski narod, došla su 3 prijedloga, sva 3 prijedloga su upućene i SIPI i Centralnoj izbornoj komisiji. Za sva 3 prijedloga iz reda hrvatskog naroda došle su pozitivne potvrde iz CIK-a i SIPI. Iz reda srpskog naroda predložene su 2 ministra, završena provjera i došla su pozitivni mišljenja i sa jedne i sa druge strane.
DNS je bio taj koji je ovlašten da predloži jednog kandidata iz reda ostalih. Nažalost, iz DNS-a su došla dva prijedloga. Ovlašteni ispred DNS-a i ministra i poslanika iz reda DNS-a došlo je do drugo ime. Sve što je bilo do mene, što je bilo i da drugih političkih partija koje iz Republike Srpske činuje ovdje većinu, je urađeno da DNS izađe sa jednim jedinstvenim stavom. Čak sam ja organizovao sastanak na kome su se susreli predstavnici DNS-a i poslanik DNS-a pokušavajući usaglasiti jedinu. Oni, nažalost, do posljednjeg trenutka smo i čekali da dostavi svoj jedinstven predlog, nisu mogli, a stav naš je bio da mi ne možemo dozvoliti da gubimo podršku u parlamentu Bosne i Hercegovine od poslanika, jer je poslanik Nešić bio isključiv da neće glasati za gospodina Čimovića. I ja sam predložio za ministra iz reda ostalih, iz Ministarstva za izbjegla i raseljena lica, gospodina Mlađana Tošića.